Dia datang di sambione stretan. Buonasera. Hvala Isusu Marija, razmišljamo o evanđelju 24. nedjelje kroz godinu. Poslušajmo riječi svetoga evanđelja po Marku. U ono vrijeme krenu Isus i njegovi učenici u sela Cezareje Filipove. Putem on upita učenike, što govore ljudi tko sam ja? Oni mu rekoše, da si Ivan Krstitelj, drugi da si Ilija, treći opet da si neki od proroka. On njih upita, a vi, što vi kažete tko sam ja? Petar prihvati i reče, ti si pomazanik, Krist. I zaprijeti im da nikomu ne kazuju o njemu. I poče ih poučavati kako sin čovječi treba da mnogo pretrpi, da ga starješine, glavari, svećenički pismoznanci odbace, da bude ubijen i nakon tri dana da ustane. Otvoreno im to govoraše. Petar ga uze u stranu i poče odvraćati, a on se okrenu, pogleda svoje učenike pa zaprijeti Petru, nosi se od mene, Sotono, jer ti nije na pameti što je Božje nego što je ljudsko. Tada dozva narod i učenike pa im reče, hoće li tko za mnom, neka se odrekne samoga sebe, neka uzme svoj križ i neka ide za mnom. Tko hoće život svoj spasiti, izgubit će ga, a tko izgubi život svoj poradi mene i evanđelja, spasit će ga. Ovaj odlomak nalazi se u središtu evanđelja po Marku i ovdje se postavlja središnje pitanje čitavoga evanđelja, a to je tko je Isus Krist. Sam Isus ovdje postavlja to pitanje svojim učenicima i to na dva načina. Najprije ih pita što govore ljudi, tko sam ja. I čuli smo kako ljudi imaju vrlo dobro mišljenje o Isusu. Neki kažu da je on Ivan Krstitelj, a ljudi su imali dobro mišljenje o Ivanu Krstitelju. Neki kažu da je Ilija. Ilija također je bio jedan od najomiljenijih proroka. Ili da je Isus neki od proroka. U svakome slučaju ljudi, oni izvana, ne iz kruga njegovih učenika, nego oni izvana imaju veoma dobro mišljenje o Isusu. Pa možemo reći da to odgovara i sadašnjoj stvarnosti. Svaki dobronamjeran čovjek koji barem malo poznaje evanđelje, sve ako i nije vjernik, ne može imati loše mišljenje o Isusu. Ali to još ne znači da Isusa poznaje. Imati mišljenje o nekomu i poznavati nekoga nije isto. Poznavati nekoga možemo samo ako s njime živimo. I zato Isus pita i svoje učenike s kojima je živio, koji su živjeli s njime, a što vi kažete tko sam ja? I onda nastupa Petar, koji kao prvak apostola u ime i ostalih Isusovih učenika kaže, ti si pomazanik, Krist, Mesija. Mesija ili pomazanik ili Krist razlikuje se od proroka po tomu što proroka ima mnogo, a Mesija je jedan. Proroci su navještali Mesijin dolazak, a Mesija ili pomazanik ili Krist, sve tri riječi imaju isto značenje, jest onaj iščekivani lik u kojem Bog dolazi da prebiva među svojim narodom. I Petar je u Isusu Kristu prepoznao pomazanika, Krista, Mesiju. Nakon toga priznanja, Isus je zaprijetio svojim učenicima da o tome ne govore, da ne kazuju o njemu, da još ne otkrivaju
njegov identitet, iz konteksta nekako nam je jasno i zbog čega Isus to kaže, jer vidimo da shvaćanje Isusa kao Mesije još nije u potpunosti onako kao što Isus jest Mesija, da shvaćanje Isusa kao Mesije može dovoditi do nesporazuma, kao što odmah u nastavku i slijedi, kada Isus, koristeći ovaj trenutak u kojem ga je Petar priznao, prepoznao, ispovjedio kao Mesiju, koristi ovaj trenutak da bi prvi put otvoreno navijestio svoju muku, smrt i uskrsnuće. Isus je i do ovoga trenutka govorio o svojoj muci i smrti, ali na skrovit način. Ovdje prvi put Isus otvoreno navješta svoju muku, smrt i uskrsnuće, rekao im je, nazivajući sebe sinom čovječim, kako treba da mnogo pretrpi, da ga starješine, glavari, svećenički pismoznanci odbace, da bude ubijen i nakon 3 dana da ustane. I sada, nakon toga prvoga otvorenog navještaja Isusove muke, smrti i uskrsnuća, vidimo Petra u jednoj sasvim drugoj ulozi. Trenutak prije prepoznao je Isusa Nazarečanina, svoga učitelja, kao Mesiju, a sada, nakon što je Isus navijestio svoju muku, smrti i uskrsnuće, Petar svoga učitelja uzima u stranu i počinje ga odvraćati od onoga što je navijestio. Možemo u potpunosti razumjeti kao ljudi da Petar ne želi da njegov učitelj trpi, da podnese smrt na okrutan način. Ali njegova reakcija kao da ne uzima u obzir sve ono što je Isus rekao. Kao da Petar reagira samo na Isusov navještaj muke i smrti, a uskrsnuće kao da nije o tome ništa čuo. Možemo i to razumjeti, jer Petar, kao i svi ljudi, zna što je muka, zna što je smrt. Imamo to iskustvo. To je nešto što se stalno događa, ali nemamo nikakvoga iskustva o uskrsnuću. Barem Petar u tom trenutku nije o uskrsnuću znao ništa kao o nekom događaju. To je mogla biti samo jedna ideja koju on ovdje izgleda kao da dobro niti ne čuje. I počeo je odvraćati Isusa, možemo reći sasvim dobronamjerno, međutim Isus na to Petrovo odvraćanje reagira veoma oštro. Pročitao sam tu Isusovu reakciju točno onako kako ona stoji u ovom hrvatskom prijevodu Evanđelja po Marku, a te Isusove riječi prevedene glase: nosi se od mene, Sotono, jer ti nije na pameti što je Božje nego što je ljudsko. Ovdje, međutim, trebamo malo prokomentirati ovaj hrvatski prijevod, koji inače nije loš, dobar je, sasvim je uobičajeno razumljivo da ćemo Sotoni reći nosi se od mene, Sotono, to je naš način izražavanja. Međutim, ako pođemo od grčkoga izvornika, onda mislim da treba zapaziti kako u grčkom jeziku, izvornom jeziku na kojem je napisano Markovo evanđelje, ove riječi ipak glase malo drukčije, to jest mogle bi se prevesti malo drukčije. Umjesto nosi se od mene, Sotono, te riječi doslovnije bi se prevele rečenicom odlazi iza mene, Sotono. To Sotono ne možemo drukčije prevesti. Što to znači? To znači da Isus nije Petra potjerao od sebe, nego je Isus podsjetio Petra da je njegovo mjesto iza Isusa.
Isus je učitelj koji svoga učenika Petra podsjeća da njegovo mjesto nije ispred učitelja, nego njegovo mjesto je iza učitelja. U grčkom jeziku, naime, ovdje je upotrebljen prijedlog opiso, navodim ga baš onako na grčkom jeziku, i on znači točno iza. I ta isti prijedlog upotrijebljen je u opisu Isusova prvoga poziva Petru, kada je jednom prolazio pokraj Galilejskoga jezera i vidio Petra, to jest Šimuna i njegova brata Andriju, kako ribare na moru, i pozvao ih da idu za njim. Eto, u tom kontekstu upotrebljen je prijedlog opiso, kao i u ovome ovdje, a isto tako u nastavku, kada Isus doziva narod i učenike, pa im kaže: hoće li tko za mnom, neka se odrekne samoga sebe, neka uzme svoj križ i neka ide za mnom. U ovom izrazu za mnom uvijek je upotrebljen taj grčki prijedlog opiso, što znači iza ili za, u smislu prostornom, u smislu mjesta, tako da je u potpunosti jasno da se ovdje radi o tome kako Isus želi Petru reći gdje mu je mjesto. Učeniku nije mjesto ispred učitelja, učeniku je mjesto iza učitelja, to jest da svoga učitelja slijedi, da ide za njim. To što ga je nazvao sotonom odgovara ovome trenutku, jer je Petar Isusu stao na put. On je odvratio Isusa sa njegova puta, on je odvratio Isusa od onoga puta koji je za njega planirao njegov nebeski Otac, Bog. A plan, poslanje koje Bog ima za svoga sina, jest da u potpunosti objavi Božju ljubav prema čovjeku, pa čak i po tu cijenu da ljudi njegova sina muče i ubiju, kao što će se to i dogoditi. Ljubav koju je Isus pokazao, objavio prema ljudima, Božja ljubav prema ljudima je potpuna i ona je vrijednija od svake cijene koja se može zamisliti. Tako da je Petar u ovom slučaju postupio kao sotona, to jest postupio kao onaj koji se postavlja između Boga i čovjeka, kao onaj koji priječi ispunjenje Božjega plana ljubavi za čovjeka. I Isus je u tome trenutku Petra podsjetio gdje mu je mjesto. Nakon toga Isus govori o nasljedovanju općenito, poziva sav narod, sve učenike i ukratko objašnjava što znači ići za Isusom. Ima nekoliko elemenata koje ovdje je potrebno istaknuti. Najprije da je to nasljedovanje dragovoljno, slobodno. Isus kaže: hoće li tko za mnom? Dakle, on nikoga ne prisiljava, nego poziva. Ali ako se netko odluči ići za Isusom, treba se odreći samoga sebe, jer ići za Isusom znači nasljedovati Isusa, a ne nasljedovati sebe. Vrlo je lijepo i dobro kada se ono što ja želim, što ja hoću, slaže sa onim što hoće Isus. Ali nekada dođe i do konflikta između onoga što hoću ja i onoga što Isus hoće od mene. E sada kada dođe do toga konflikta, ako nasljedujem Isusa, onda se trebam odreći samoga sebe, inače ne nasljedujem Isusa, nego nasljedujem sebe, egocentričan sam. Nadalje kaže Isus: neka uzme svoj križ. Križ naravno podsjeća nas na patnju, ali križ označuje i naša ograničenja. Znači, križ znači da mi kao ljudi nismo
bezgranično ni mudri, ni pametni, ni sposobni. Imamo svoja ograničenja koja trebamo prihvatiti i nositi kroz život nasljedujući Isusa. I Isus svoj govor, kratki govor o nasljedovanju zaključuje jednom vrlo ozbiljnom porukom. On kaže, tko hoće život svoj spasiti, izgubit će ga. Dakle, tko je okrenut samo prema sebi, taj će život izgubiti, premda ga želi spasiti. A tko izgubi svoj život, dakle, tko je spreman odreći se samoga sebe poradi Isusa i Evanđelja, taj će spasiti svoj život. Ova poruka znači da koliko god Isus s jedne strane upućivao poziv slobodno i može ga svatko tko ga želi nasljedovati, nasljeduje ga slobodno. S druge strane, Isus jasno kaže da se tu ne radi o bilo kakvom i nekom sporednom životnom izboru, nego se radi o temeljnom životnom izboru. Onaj tko nasljeduje Isusa, tko hoće ići za njim, on ulazi u život, a onaj tko ne želi ići za Isusom, taj će život izgubiti.